Belić, evo pogledat ćemo zajedno nakon vašeg mjesta i prezentaciju. Dakle, Darijan Belić, naš je sportaš, najperspektivniji u karate. Darijan je rođen 19. listopada 2006. godine, a njegovi rezultati postignuti u 2015. godini u kategoriji mlađi učenici do 26 kg su sljedeći: županijsko prvenstvo u borbama mlađi uzrasti, prvo mjesto i drugo mjesto učenici ekipno, 27. kup mladosti prvo mjesto, 17. Delta kup 2015. drugo mjesto, županijsko prvenstvo svi uzrasti treće mjesto, prvenstvo regije Primorsko-goranske Istarske županije prvo mjesto osvajao je i na prvom Rovinj kupu, 16. Opatija kupu i 7. Krk kupu. 15. Croatia Open, otvoreno prvenstvo Hrvatske, uz 1582 natjecatelja, 170 klubova i 16 zemalja osvaja treće mjesto. Na trećem kupu Grobničan osvaja drugo mjesto i na 17. Eurokupu Istrija 2015. osvaja prvo mjesto. Preuzeti svoju nagradu. Kažu sitan, ali dinamitan. Tako dalje, neka veliki pljesak.